Još jedna tragedija i opet u tvornici Palavra u Petrinji. Tijekom rada na traci za izbacivanje piljevine, radnik na stroju ostao je bez lijeve podlaktice. Zbog opsega ozljede nije bila moguća reimplantacija podlaktice, rana je primarno kirurški zbrinuta, pacijent je urednog poslije operacijskog tijeka i dalje hospitaliziran u općoj bolnici dr. Ivo Pedišić, Sisak. Prije nešto više od godinu dana u istoj toj tvornici radnici je stroj također smrskao ruku. Posvjedočile su to tada njezine bivše kolegice. Ta žena je samo radila svoj posao, znači ono što joj se reklo, a ostaće invalid do kraja života. Ja sam se čak rasplakala jer je sitna sama svojom građom i kad sam pomislila da je taj stroj mogao cijela traka ju je mogla povući, mi je bilo prestrašno uopće za pomisliti. I nije to bio jedini slučaj nesreće na radu. Jedno je slomljen prst i otkinut je nokat, drugo je odrezan jedan prst, trećo je odrezana su dva prsta, jedno su bile spaljene ruke, znači nikakve zaštite na radu, nije bilo nikakvih liječničkih uvjerenja, ničega. Inspektori rada su 2024. godine zbog utvrđenog prekršaja poslodavcu izrekli novčane kazne jer nije obavljao poslove u skladu s odredbama Zakona o zaštiti na radu. Državnom odvjetništvu podnesena je kaznena prijava protiv pravne i odgovorne osobe poslodavca zbog osnovane sumnje u počinjenje kaznenog djela protiv opće sigurnosti. Nakon nove nesreće, Državni inspektorat je donio rješenje kojim je poslodavcu zabranjena uporaba postrojenja za obradu trupaca kod kojeg je i nastao događaj. Inspekcijski postupak je u tijeku, no tvornica, u što smo se i mi uvjerili, i dalje radi. No ovo nisu jedini prekršaj, potvrdio nam je inspektorat, jer su spomenutoj tvornici kazne izrekli redom. Vodopravna, inspekcija zaštite okoliša, građevinska i šumarska inspekcija, koje su podnijele i optužne prijedloge. Jednom se dakako može dogoditi slučajnost, ali dva put to je već ozbiljan pokazatelj sustavnog problema. Ovo je jasan dokaz da sustav zaštite na radu ne funkcionira. Ja se pitam, jesu radnici postali samo broj, komad mesa koji cijepamo i cijepkamo i da li mi živimo u robovlasničkom društvu. Pritom tvrtka i dalje nema sve valjane dozvole. Uporabna dozvola nije izdana, zapravo prema rješenju izvođač, odnosno naručitelj, investitor mora ići u određene izmjene građevinske dozvole. Postavlja se ozbiljno pitanje kako je moguće da gradska služba još prije nekoliko mjeseci utvrdi da objekt nije sukladan građevinskoj dozvoli, te da izda nalog kojim se nalaže ishodovanje nove građevinske dozvole, a da se u istom tom objektu cijelo vrijeme svakodnevno odvija proizvodnja kao da je sve u najboljem redu. Kako je moguće da uz niz nesreća koje su se i ranije događale pogon i dalje radi? I to bez dozvola. Gradonačelnica tvrdi da oni ne mogu ulaziti u tvornicu i provjeravati stanje u njoj. Iz tvornice Furnir Palavra pred kameru nije želio nitko. Pismeno poručuju da je sigurnost zaposlenika i transparentnost poslovanja njihov najvažniji prioritet i da tvrtka kontinuirano ulaže u sigurnost i osposobljavanje radnika kako bi se ovakve situacije prevenirale i rizici svodili na minimum. Kontaktirali smo nekoliko radnika ove tvornice, no nitko nije želio pred našu kameru. Nažalost, svjedočim da su ti radnici u tolikom strahu, u tolikoj neizvjesnosti. Ja ne mogu vjerovati da u 2025. godini jedan radnik, slobodan čovjek u ovoj državi se toliko boji. Mislim, ne mogu vjerovati, a s druge strane žao mi je tih ljudi, žao mi je što toliko pate i žao mi je što nemaju hrabrosti, niti prekriveni, niti otkriveni svojim identitetom stati i reći što im se događa. Ne samo kod tog poslodavca, nego kod puno takvih poslodavaca. Zašto se boje? Lani su nam rekle radnice nakon tragedije koja je zadesila njihovu kolegicu. Svi se boje, svako ima obitelj, boje se za svoju djecu, naravno. Vidite sve što se dešava, nije nikome svejedno. Zato što ima previše veza izgleda. Jednom je rekao, dolazim iz ministarstva, ne možete mi ništa. I rekao je, iznad mene je Bog, a ovdje ja sam Bog. Iz tvornice Furnir Palavra izvijestili su nas da je do nesreće prošlog tjedna došlo tijekom održavanja strojeva.
uslijed nepažnje drugog radnika pri rukovanju opremom. Na naše pitanje o kojem je stroju riječ nisu željeli odgovoriti. Prošli put kada je došlo do nesreće, vlasnik tvornice izjavio je za Slobodnu Dalmaciju kako je radnica išla na mjesto na kojem nije imala praksu, to je bezopasna traka, ali stavila je ruku unutra, a nije trebala. Radnice spomenute tvornice tvrdile su suprotno. Znači, kad se zaštopa, vučeš furnir iz nje, ne gasi se samo u slučaju kad žena odozdola viče, gasi sječku, dim. Poslovođa vam kaže da morate to napraviti jer cijeli posao stoji. Radnica koja je lani smrskana ruka radila na stroju koji se zove sječka. Sav otpad sa svih strojeva baca se u tu traku koja se često začepi. Ja neću ulaziti u detalje, nikad nisam bila u pogonu, ali u 2025. kad neko čisti nekakav stroj, automatski se taj stroj ne bi smio pokrenuti. Ne bi imao mogućnosti da se pokrene jer ga neko čisti. Kako se to događa, mi smo onda kada je prva osoba ostala bez ruke mogli čuti, vidjeti da ti strojevi nisu adekvatni i nisu prošli dozvole u Republici Hrvatskoj da se mogu rabiti. Iz tvornice Furnir Palavra tvrde da se tvrtka koristi najnovijom generacijom strojeva i opreme koja zadovoljava najviše sigurnosne standarde, no nisu nam željeli pojasniti kakvu obuku i edukaciju su prošli radnici i na kojem jeziku, jer je u ovom konkretnom slučaju jedan od sudionika nesreće bio strani radnik, kojih je u tvornici zaposleno 20. Ja se pitam kakve uvjete imaju ti radnici koji ne znaju niti jezik, niti zakone, niti prava, niti ništa. Došli su iz zemalja koje su siromašnije od nas, vjerojatno su gori uvjeti za radnike nego kod nas. Oni nisu naučili na bolje, naučili su očito na gore. Kada je bosansko-hercegovačka tvrtka Palavra iz Travnika specijalizirana za proizvodnju furnira najavila otvaranje tvornice u poslovnoj zoni Mošćenica, dočekana je s velikim oduševljenjem. Bivši gradonačelnik Dumbović za svako je novo otvoreno radno mjesto dijelio 1000 kuna na mjesec gradskog novca. Vlasnik Palavra obećavao je zaposliti 100-tinjak radnika. No entuzijazam je, prema riječima radnica koje su radile u tvornici, vrlo brzo splasnuo. Na natječaju za posao nije se tražilo iskustvo prethodnog rada na takvim ili sličnim strojevima, niti poznavanje bilo kakvog rada s furnirom uopće. Oni jesu davani u proteklom onom mandatu bivšeg gradonačelnika, međutim od 21. toga nije bilo. Mi smo se same obučavali, bile su 2 ili 3 radnice koje su radile u drugoj tvornici furnira i one su nešto malo tu znale pa su nam pokazale. Čim smo došli tamo, mi smo radili normalno u svojim trenerkama, tenisice. Rukavice smo dobili jedne na početku i nakon toga kad su se poderale kupovali smo sami svoje. Tvrde radni uvjeti bili su na granici izdržljivosti, osobito ljeti. Padalo se u nesvijest od vrućine. Mi smo izmjerili, znači u ljeto, u 7. mjesecu izmjerili smo 39 stupnjeva. Ali ne smiješ otići po vode. Žena je bila žedna i trebala si utočiti u flašicu vode i nema poslovodkinje da ju pita da smije otići u WC. I javila se meni i rekla idem po vode i otišla je po vode, došla je za 3-4 minute. Ovaj neki čovjek koji je došao iz Bosne rekao je poslovodkinji piši joj žuti karton, opomena pred isključenje. No najveći strah bio je da ne završe na bolovanju, jer povratka s njega u tvornicu nema. Zbog povrede na stroju, jedna od radnica završila je na hitnoj. Imala je opekline 2. stupnja i rekla je liječnici da neće na bolovanje jer se boji. I nazvala je poslovodkinju i rekla je tako i tako se desilo, ja sam bila na hitnoj, hoću li dobiti otkaz. Ona joj je rekla ne zna. Ponedjeljak je došla na posao i rekli su joj više ne radiš. Zato jer se usudila reći da ta ozljeda bila na poslu. Da rezimiramo, tvrtka koja godinama posluje bez uporabne dozvole, bez potpune građevinske dozvole, s cijelim nizom utvrđenih nepravilnosti, izrečenih kazni, kaznenih prijava i dalje radi. I događa se ništa. Nakon godinu, 2 mi imamo opet isti slučaj.
ništa se apsolutno nije dogodilo. Zanemarivanje ovakvih nalaza otvara naravno sumnju i u postojanje političke zaštite. Posebno kada znamo da je vrhuška Hrvatske demokratske zajednice u ovom našem kraju otvarala više objekata koji nemaju uporabnu dozvolu. Primjerice, naša novosagrađena prva osnovna škola otvarana je 3 puta. Koliko mi je poznato, učenici i nastavnici Sisačke gimnazije u objekt su ušli bez da su imali sanitarne čvorove, a čini mi se posljednji takav primjer je i zgrada hitne pomoći u Petrinji, zgrada u kojoj svakodnevno rade djelatnici, dolaze pacijenti, a uporabna dozvola i dalje ne postoji. Što se dogodi kada ne poštujemo propise građevinske i uporabne dozvole, možda najbolje svjedoči situacija iz susjedstva u kojoj je zbog pada nacršnice u Novom Sadu 16 ljudi izgubilo život. U ovo je 2 izgubilo ruke i nekoliko njih prste. Posljednji put kad smo o tome govorili, broj ozlijeđenih je bio manji. Mislili smo da je to. Prevarili smo se. Još jedna osoba ostala je bez ruke. Hoće li biti posljednja? Pitanje je.